U rubrici Moj izbor svakog ćemo tjedna predstaviti jedan odjel na sveučilištu. Prvi studij koji ima čast biti predstavljen ujedno je i najnovije otvoreni studij na sveučilištu. Riječ je o preddiplomskom studiju informatike. Tim smo povodom posjetili voditeljicu katedre studija informatike, profesoricu Vanju Bevanda. U Puli je za sad otvoren tek preddiplomski studij, pa možete li nam reći koji naziv studenti stječu kada završe te 3 godine i da li planirate otvoriti diplomski studij? Da, tek sljedeće godine ćemo imati prve završene studente, odnosno studente koji će završiti taj studij informatike. Oni stječu zvanje sveučilišnog prvostupnika informatike. I za sada u tom pravcu, u toj vertikali nemamo diplomski studij, međutim u planu je i prema programskim ciljevima sveučilišta da do onog trenutka, znači do sljedeće godine kada ćemo imati prve studente na diplomskom studiju, da dobijemo dopusnicu i da se taj studij otvori. Za sada kao alternativa studentima stoji na raspolaganju diplomski studij poslovne informatike. Znači na neki način malo više ekonomskih znanja, malo manje informatičkih znanja, ali u svakom slučaju postoji pravac, odnosno mogu doći do titule, odnosno do diplome magistra specijalista informatike. Razlozi pokretanja studija informatike se mogu sažeti na osnovna 3. Povećana važnost informacijsko-komunikacijskih tehnologija kao temeljne poluge gospodarskog razvoja Republike Hrvatske kao buduće članice Europske unije. Povećana tražnja gospodarskih subjekata za informatičkim stručnjacima na nacionalnoj i regionalnoj razini. Hrvatska školuje nedostatan broj informatičara u odnosu na potrebe za tim kadrovima. Međutim, Hrvati sve više prepoznaju kako je studij informatike dobra podloga kada se krene u potragu za poslom, te je zainteresiranost za sam studij svake godine sve veća. Pa, čini mi se da naši studenti neće imati problema sa upošljavanjem iz prostog razloga što i tijekom studija gradimo odnose, izvršne partnerske odnose sa vanjskim suradnicima, sa poslovnim subjektima koji iz informacijske znanosti. Imamo nekoliko praktikuma koje radimo u suradnji sa poslovnim firmama, tako da će poduzeća u stvari znati koja znanje i vještine studenti imaju. I mislim da doista neće biti problema prilikom njihovog upošljavanja, većim dijelom ova prva generacija studenata ona već na neki način i radi. Tako da pretpostavljamo da ćemo uspjeti obrazovati studente i pružiti im znanja, kompetencije i vještine da bi mogli sutra odmah biti spremni za rad u informatičkim firmama. I za kraj možda da se malo odmaknemo od ovog službenog dijela, možda da nam kažete je li studij informatike onako strogo za samo muškarce kako su danas predrasude ili imate i žena, cura koji studira informatiku? To je zanimljiva stvar da većim dijelom se očekuje da na takav studij dođu dečki. Međutim, mi doista se možemo pohvaliti da je otprilike tu negdje pola-pola udio ženskog spola i muškog spola, tako da nastavimo napraviti obiteljsku atmosferu. A obiteljsku atmosferu postižu različitim projektima gdje studenti svojim timskim radom postižu značajne rezultate. Kamere TV Nove upale su informatičarima na sat kada se održavao kolegij komuniciranje u organizaciji. Zašto je kolegij važan budućim informatičarima, otkrio nam je profesor Ivica Petrinić. On je važan zato što studenti, ne samo sada u ovoj našoj organizaciji na sveučilištu, nego i kasnije kad završe studij, svakako će biti članovi organizacije u kojoj će morati znati pravila komuniciranja i inače organizacijsku kulturu samog poduzeća gdje će raditi ili organizacije čiji će biti članovi. Tako da sigurno da je jako važno da nauče kako se pravila strukturiraju, ali i oni da mogu planirati svoje organizacije i mijenjati ih na način koji je potrebno. Rubrika Naj biti će mjesto gdje ćemo svakog tjedna predstaviti profesore, studente ili pak najzanimljivije događaje vezane za faks.
Titulu Naj ovog tjedna ponosno nose dva studenta koji su skupili hrabrosti i stali pred naše kamere. Paolo i Petar jedini su studenti preddiplomskog studija informatike koji su odlučili podijeliti svoja iskustva o informatici sa širim gledateljstvom. Kako to da ste se odlučili studirati informatiku? Pa to je bilo sasvim slučajno, evo, zanimljive studije ovdje u Puli isto, pošto sam ovdje rođen i živim, pa je ono bilo dosta praktično nego ići u neki drugi grad, a isto je polje informatike dosta zanimljivo. Recite mi, da li ste studirate redovno ili vanredno? Vanredno studiram. Uspijete uz to i nešto raditi ili samo studirate? Samo sezonski rad, tako je. I recite mi, u sklopu vašeg studija imate i kolegi praktikum. Znači kako uspijevate to uskladiti, koje projekte imate sa tim? Imamo vanjske suradnike, tj. Fakultet ima vanjske suradnike koji onda nam održavaju praktikum, kao što su isti informatički inženjering i Uljan i Kiri. Petar, reci nam kako si se odlučio studirati informatiku. Pa slučajno, s obzirom da sam prije studirao politehniku, odustao sam od politehnike jer je bilo previše naporno i onda sam se ovdje prebacio. Izvanredni si student, reci nam, uspijevaš li uz to i nešto raditi? Da, radim. Stalno sam zaposlen u privatnoj firmi od oca. I kako uspijevaš to uskladiti, da li je faks to dobro sredio? Pa, ne znam kako bi odgovorio na ovo pitanje. Kako imate predavanja, da li su vam usklađena da možete i raditi nešto? Pa je, da, ali neka zna biti naporno jer nas zgužuje nam početak semestra i na kraju uvijek bude sve lakše pri kraju, tako da. I reci nam, koji su ti najgori predmeti, najteži predmeti na faksu?